Kada nam dođe ljeto i sezona bresaka, naravno da ćemo ih možda najprije pojesti onako fine ubrane sa stabla, ali isto tako će jako dobro doći ljetni kolač na čaši sa breskvama kakav ćemo mi danas napraviti. U ovom ćemo kolaču napraviti jedan jako jednostavni biskvit koji ćemo posipati nacickanim breskvama, ispeći i u taj tren dobiti prefinu ljetnu slasticu. Bok svima, ja sam Sandra Gašparić, dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati, po provjerenim receptima na pravom ste mjestu, pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste baš uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo mi napraviti ovaj naš prilično brzi kolač. Nećemo razdvajati bilanke od žumanjaka, sve namirnice koje su mi potrebne nalaze se već ovdje ispred mene na stolu, a točne količine svakako ću vam napisati dolje u opisu ovog videa. Znači, u posudu u kojoj ćemo sve zajedno miksati, razbijemo cijela dva jaja za početak. Tako. I čim smo razbili jaja, dodamo svu predviđenu količinu šećera i vanilin šećer, isto tako. I odmah to se lijepo počnemo miksati i miksamo tako dugo dok ta masa ne postane onako pufasta, svijetlo žuta. Kada nam je masa postala ovako svjetlo žuta, vrijeme je da dodamo i suncokretovo ulje i još ovako kratko promiksamo da se to lijepo spoji. Sada nam je na redu jogurt. Znači, jogurt koristite onaj koji imate pri ruci. To može biti potpuno tekući jogurt, a može biti i grčki jogurt kakav ja sada koristim. Razlika je ta što je grčki jogurt više onako kremastiji, evo vidite i sami malo gušće strukture, ali to apsolutno ništa ne znači u konačnici za ovu našu biskvitnu smjesu. Znači, dodali smo i jogurt i sada i njega promiksamo. Dodat ću i prašak za pecivo u ovom trenu kako bi se što ljepše spojio sa cijelom masom i rasporedio kako treba. I sada nam je na redu brašno. Rekla sam vam u startu da radimo ljetni kolač sa breskvama na čaše. Znači, sve mjerimo ili na istu mjernu posudicu ili na čaše, pa ću si ja sada odmjeriti dvije čaše brašna. Znači, bitno je samo da vam čaša bude iste veličine, znači ista čaša za sve sastojke. Ako je to čaša od 200 ml, ok. Ako imate onu plastičnu čašicu od jogurta od 180 ml, isto ok. Znači, biskvit će samo biti možda malo tanji. Bitno je samo da je sve na istoj mjernoj jedinici. Znači, dvije čaše brašna nam idu. Stavimo prvo jednu, promiksamo, nakon toga odmjerimo još jednu čašu, dodamo unutra i izmiksamo biskvit do kraja. Čim smo biskvit dobro ovako izmutili, izlijemo ga u lim za pečenje. Lim je dobro prethodno namastiti i pobrašniti, a možete naravno i obložiti lim sa papirom za pečenje, pa onda preko toga izliti ovu biskvitnu smjesu. Smisao toga je naravno da nam se biskvit prilikom pečenja ne zalijepi jako za podlogu na kojoj se peče, jer ćete ga tako naravno puno lakše izvaditi. Izlijemo biskvit, vidite i sami da je on još uvijek onako prilično tekući, što je i normalno za biskvite u ovoj fazi. I poravnamo ga i razbijemo po cijeloj površini ovog našeg lima za pečenje. Lim za pečenje nemojte da vam bude preveliki. Ovo je taj neki moj standardni lim, dimenzija 37 cm puta 20. Znači, otprilike nekako u tim gabaritima, jer ako radite nekakvom velikom limu, onda će jednostavno biskvit biti pretanak. Možete također napraviti i u okruglom kalupu za torte od recimo 26 cm promjera, pa ćete onda imati jednu finu voćnu torticu okruglog oblika. Sada kada smo biskvit ovako složili, vrijeme je da preko njega stavimo i usitnjene breskve. Breskvi možete koristiti opcionalno onoliko koliko imate. Evo, ja ovdje sam imala tri baš onako malo veće breskve koje sam nasickala na male komadiće. Ako su vam breskvice sitne, onda slobodno stavite i 4-5 breskvica. U biti, što više voća stavite, to će vam kolač biti sočniji. Također, kockice nasickajte onako kako vam dođe pod ruku. Što su sitnije, ljepše će se onako rasporediti u kolaču i ljepše će se u konačnici sve skupa moći i rezati. Također, ja svoje breskve kad radim ovaj kolač ne gulim, jednostavno nema mi to potrebe, a vi evo ako želite možete i oguliti breskve prije nego što ćete ih staviti preko površine kolača.
Možete primijetiti da ja u ovom toku ovog videa nosim jednu sasvim posebnu pregaču na kojoj piše nisi sama, ideš s nama. Ovu pregaču nosim u znak podrške udruzi Nismo same, koja organizira jednu hvale vrijednu akciju besplatnog taksi prijevoza žena na kemoterapije i na zračenja. I upravo pod tim sloganom nisi sama, ideš s nama. S obzirom da sam i sama bila oboljela od raka dojke prije nekoliko godina, jako dobro znam koliko takva podrška znači, pa evo ako se vi želite uključiti u takvu akciju, više informacija možete pročitati na linku koji ću vam ostaviti također dolje u opisu ovog videa. Sve smo breckvice stavili gore, pečnica nam mora biti zagrijana na 180 stupnjeva i ovaj ćemo kolač sada peći nekakvih 20 do 25 minuta. Vidjet ćete da je kolač gotov kada se breskvica smjese onako lijepo napuše i digne, breskvice puste onu svoju finu tekućinu i sok. I na kraju krajeva zamirisat će vam kuhinju fantastičnim mirisom svježe pečenog voća. I evo ga, naš kolačić se ispekao, ja ću ga sada odmah dok je još ovako topli posipati sa šećerom u prahu. Ne samo da će mu taj šećer u prahu dati onako jedan lijepi izgled, nego će ga učiniti još boljim i još slađim. Ako želite, umjesto šećera u prahu, možete u ovom trenu kolač premazati, na primjer, sa nekakvim finim domaćim pekmezom od bresaka ili od marelica, čak će i taj pasati, pa će vam kolač onako od gore dobiti onako jednu finu, finu, lijepu glazuricu. I ta opcija je moguća. Znači, ovaj kolač je jako jednostavno za napraviti. Ne treba vam vaga, ne treba vam puno nekakvih različitih namirnica, sve su to one nekakve osnovne stvari koje manje više svi najčešće imamo doma. Čak i vrstu voća možete prilagoditi sezoni i onome što vam je pri ruci. Što je najbolje, sve se može izvagati na čaši, kako sam vam rekla, u postupku same ove izrade. Kolač sličan ovome, samo sa šljivama, možete pronaći također ovdje kod mene na kanalu, i sličan kolač što je jedan kolač sa marelicama, samo što u taj kolač smo dodavali još u biskvit i grist ili pšeničnu krupicu. Znači, ovaj ovdje je još jednostavniji, možda čak još i bolji. U svakom slučaju, probajte ga napraviti što prije, pišite mi dolje u komentarima kako vam je ispalo, da li vam se svidjelo i naravno, budite uz reci peci neki sljedeći put. Bog svima, vidimo se!